Dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Evo, ovaj ponedjeljak je bila prozivka u našemu klubu. Mogli smo vidjeti po objavama na društvenim mrežama zapravo kako je jako dobra situacija, stanje, raspoloženje u našemu klubu. To izuzetno veseli s obzirom da nas čeka sada početak nove polusezone. Ono što bih htio prvo istaknuti je vezano da su na prozivci bili dva igrača koja maltene se skoro ni ne računa na njih. U pitanju su naravno Frank Karačić i Edgar Gonzalez. Za Karačića otprilike znamo da on gleda da ode na jednu posudbu, što sam već i komentirao u nekom svom ranijem videu. Meni je iskreno žao toga što bi on trebao otići jer je doveden kao ovo ljetno pojačanje, ali bože moj, vidimo da ne dobiva minutažu, možda bi mogao dobiti negdje drugdje svoje minute. Naravno špekulira se da bi on mogao otići u Osijek. Što se tiče Edgara Gonzalesa, tu je jednostavno situacija poprilično jasna, on se nije uspio dobro nametnuti. Imamo imamo stopere koji mogu zadovoljiti tu neku formu. Također ja sam i još neke liste želja bio istaknuo u prošlome videu. Mnogo ste komentirali, jako mi je drago zbog toga, pa evo možete još uvijek komentirati na tom prošlom videu. Što se tiče ovih ostalih igrača, tu puno nema nekih sada kako da to kažem, zavrzlama, nema tu sada nekih upitnika. Okupili su se i neki juniori, okupili su se i neki igrači koji se možda računa u budućem periodu za njih, ali trebamo istaknuti sljedeće. Ima nekoliko igrača u našemu klubu koji bi mogli sljedeće ljeto su zapravo slobodni igrači i sada u ovome trenutku oni mogu pregovarati sa drugim klubovima. Također Hajduk onda u toj situaciji treba pogledati ima li za nekoga tu smisla da se produžuje ugovor. Ova lista koju zapravo ja vidim tu za većinu igrača je zapravo tu u pitanju neki odlazak. Ja po ovoj listi koju vidim zadržao bih tu dva igrača. Proći ćemo kroz sve igrače, kako, zašto i daću neko svoje mišljenje na kraju. Prvi na listi, zapravo koji najizglednije da će otići u pitanju vratar Ivan Lučić. Znamo da je on bio prošle sezone jedna od bitnih karika, odnosno bio je na vratima cijelo vrijeme, ali njegove konstantne pogreške i njegovo nezalaganje bih ja rekao, jer po meni se jako opustio. On je došao tu da bi bio neko rješenje na našim vratima. Bio je dobar, pružao je i zanimljive partije, ali prošle sezone, još pogotovo pri kraju samoga prvenstva, je opadao, pa crveni karton, pa onaj pogodak koji je primio protiv Dinama. Znači kad tako sve sagledamo, najizglednije da će on otići, jer da bude treći vratar, znači imamo Ivušića i Silića, on je trenutačno treći vratar. Po meni nema tu nikakvog smisla, najbolje mu bilo da on potraži neki drugi angažman. Drugi na listi kojeg treba svakako istaknuti, Ismael Diallo. To je jedan igrač koji je, dok je Gattuso bio, imao stvarno odličnu reputaciju kod tog trenera, ali evo ove sezone jednostavno nije se uspio nametnuti i zaočekivati kako bi on mogao potražiti novi angažman tijekom ljeta. Ističe mu naravno ugovor, sve ove igrače koje ja govorim njima ističe ugovor, tako da po meni, ako nije sada se uspio nametnuti, ispred njega su Hrgović, ispred njega je i Meljnjak čak, i upravo je zapravo on treći na listi. Dario Meljnjak, simpatičan, nema se tu za njega ovako šta reći. Kad je došao u Hajduk bio je odmah standardni lijevi bek dok nije Šimun Hrgović se nametnuo. On isto tako je u posljednjih 6 mjeseci svoga ugovora, tako da što se njega tiče ja bih ga iskreno zadržao. Vrlo je izgledno kako bi mogao Šimun Hrgović možda ovo ljeto napustiti
Hajduk, ali bez obzira na to sve ja bih zadržao Darija Meljnjaka kao jedno iskustvo u momčadi koje možemo imati i k tome što on bi imao iskustvo mogao bi savjetovati mlade kako raditi ili na primjer zalaganje koje on bi odrađivao na treningu da se tako i mladi ugledaju na njega. Sljedeći na listi Marko Capan. Nije se uspio nametnuti, meni je na primjer žao što on nije tu nekome užem u izboru da uopće i nastupa, da ima minuta, da bude jedan od glavnih igrača u veznome redu. Nažalost, sumnjam da će mu Hajduk tu produžiti ugovor. Ako mu bude produžio ugovor, onda će to vjerovatno biti da onda ide na neku posudbu. Koja bi mu posudba bila najbolja? Mislim da mu je najbolje tražiti neki inozemni angažman. Evo primjerice, Slovenska liga je dosta ovako zanimljiva. Ima i dobrih klubova i možda mu ne bi bilo loše da ode u Slovensku ligu. Primjerice, može neka druga liga, ali evo kažem, ovo prvo palo na pamet Slovenska liga. 5. na listi, predzadnji zapravo igrač kojeg bih ja tu istaknuo i vi znate da mi je on neizmjerno drag, najdraži mi je igrač, ali i napravio sam i ranije video o tome, jednostavno ne ide, jednostavno Anthony. Došlo je, ja mislim, vrijeme za rastanak, jer uglavnom ulazi iz klupe, nije u izboru Gonzala Garcije, opet slična situacija kao što je bilo i sa Dijalom, kod Gatuza je igrao na svim pozicijama. Doslovno na svim pozicijama je igrao i sada došao je u jednu tu situaciju gdje ne može da bude glavni izbor. Znamo i otprilike da je on nekako nogometno limitiran i da jednostavno ne ide to, ali njegova želja na terenu, njegova požrtvovnost, njegovo trčanje, sve stvarno je zaslužio da bude u Hajduku, ali ovako jednostavno ne ide, ne može pružiti više od onoga što može, tako da ja smatram da bi on tu mogao napustiti Hajduk, osim naravno ako ne bude sada ta neka situacija da on pristane na to da bude igrač sa klupe i ako naravno Gonzalo Garcia ostane i nakon ove sezone, ali kogod da dođe, mislim da približno ako će doći neko ko što je Gonzalo Garcia ili na tom nekome tragu, sumnjam da će mu davati priliku, jedino može da bude neki trener kao što je Gennaro Gattuso, gdje on zapravo cijeni taj dio požrtvovnosti, gdje cijeni to trčanje, gdje cijeni sve nešto što nije baš ono napadački neki stil nogometa. Ja iskreno ne bih se volio vratiti u taj dio da Hajduk igra kao što je igrao pod Gennarom Gattusom, tako da je vrlo, vrlo izgledno da bi Kalik mogao napustiti Hajduk. Gdje bi mogao otići? Sad ima tu dosta kandidata. Primjerice, ja bih možda mu ne bi bilo loše da on ostane u domaćem prvenstvu, možda neki ovako manji klub, primjerice možda da ode u Slaven Belupo, ako na primjer Jagušić se proda, možda Istra, uvijek će biti Istra, isto zna dosta igrača vratiti u život, tako da takva neka razina da bude. Vidjet ćemo šta će napraviti, također najbolje partije pruža u Gorici, pa evo moguće je neki povratak u Gorici. I posljednji igrač na ovoj listi je prinova ovoga ljeta koja je došla, a to je u pitanju naš dragi Ante Rebić. Od kako je došao u klub, očekivalo se da bi odmah trebao preuzeti konce i da bi trebao igrati na jednoj visokoj razini, možda kao Livaja, ako ne čak i preko toga, ali nije se to uspjelo dogoditi. Sam Ante jednostavno nije uspio povezati svoju fizičku spremu koju je imao u tome trenutku. Nije ona bila bajna, da se mi to razumijemo, ali kako je postepeno prvenstvo odmicalo, tako se i on dizao u svojoj formi.
Tako da Ante i sada ulazi u posljednjih 6 mjeseci ugovora i trebao bi možda pregovarati oko novog ugovora. Sada ja mislim da će tu situacija biti posebno nešto malo zanimljiva iz više razloga. Prvo, svi znamo da je Ante imao čak i nekih određenih inozemnih ponuda, ali odlučio se vratiti kući i nas je najviše iznenadilo zašto je zapravo Ante odlučio da prvu godinu odradi, odnosno da sezonu u Hajduku odradi samo na 1 godinu. Tu je došlo do raznih informacija, ali ona najistinitija koja je nedavno izašla u medije je ta da je Ante sam tražio da bude godinu dana tu iz jednog razloga jer je svjestan da nije u formi i ne bi želio da bude teret Hajduku. Što to zapravo znači? To nekako znači da je on gledao više klub nego što je gledao sebe i to je po meni jako pohvalan potez. Znači, on je ovu sezonu odlučio iskoristiti da pokaže i dokaže Hajdukovoj upravi, Hajdukovom sportskom stožeru i svima njima da na neki način odradi, ajmo reći, kvalifikacije ovu sezonu, pa da nakon toga se napravi možda neki dugoročni ugovor ili tako. Znamo da je Ante u godinama, odnosno da nije više u cvijetu mladosti, da mu se više nekako bliži kraj karijere nego zapravo što mu je neka sredina ili eventualno početak karijere, ali po ovome samo što je izašlo vani, ja bi na sve moguće načine Antu zadržao tu, jer ovo što je zadnje pokazao u dresu Hajduka, njegova agresivnost, njegova želja, volja prema naprijed, da bude onako dosadan kao muha je prema naprijed, jednostavno ne da disati protivničkim braničima. I ovo što smo sada, na primjer, saznali, po meni stvarno možda bi se i neka kampanja trebala napraviti, hashtag Rebiću ostani. Stvarno, ako je to istina, ko što i vjerujem da je, onda bi Ante stvarno mogao da ostane na Poljudu i duže nego što smo zapravo i zamišljali da bi ga mogli gledati. Ako naravno postoji neka ponuda i to neka ode, nećemo nikoga držati vezanim tu, ali evo samim ovime što čujemo, što vidimo, stvarno volio bi da Ante ostane tu i to je drugi igrač koji bi stvarno volio vidjeti uz Meljnjaka da ostanu na Poljudu. Evo, dragi moji, ovo su ta imena koja ulaze u posljednjih 6 mjeseci ugovora gdje mogu pregovarati sa drugim klubovima. Što vi mislite, tko bi trebao ostati od ovih navedenih igrača kojima ističe ugovor? Slažete li se sa mojim popisom ili ne? Slobodno pišite u komentarima, znate da ću se potruditi odgovoriti. A evo, do sljedećeg videa, vidimo se i uživajte.